Ovogodišnja božićna utrka obilježena je oporavkom od epidemije, ali atletski klub Fit zadovoljan je brojem natjecatelja. Kao uvijek, konkurencija je bila jaka. VSG je podržao utrku i ove godine, također i novi partner Prima, tako da su nagrade bogate. I očekujemo dobru utrku koju uvijek na West Gate. Ove godine je malo ruta drugačija, po prvi put zapravo trčimo u punom smislu oko West Gate-a. Nadam se da će se nova ruta svidjeti svim trkačima i svim natjecateljima i da ćemo sljedeće godine naravno imati veću brojku i da će biti pozitivna iskustva i doživljaj iz utrke. Vrijeme je poslužilo jer pokazalo se sunce i nije bilo vrlo hladno. Nova ruta donijela je odlične rezultate. Rezultate očekujem pa na nivou prošle godine. Nema Dina, ove godine Dino ne brani titul, on je dvostruki pobjednik dvije godine u nizu. Na božićnoj utrci ove godine nije mogao nastupiti jer nastupio je prije dva, to je prošli tjedan zapravo na Europskom prvenstvu u krosu u Italiji. I naravno kraj sezone, koji smo već pričali, na prvenstvu Hrvatske na 10 km Dino je bio prvi put zapravo izgubio utrku u Hrvatskoj. I znači očito je faza malo umora, iako je na Europskom prvenstvu radio odličnu utrku i bio je najbrži naš predstavnik. Tako da Dino je ovaj put očito odlučio je malo odmoriti, iako naravno ja vjerujem da bi on odstrčao i danas dobru jaku utrku. Ali znači očito je želio uzeti malo odmora, oporaviti se od cijele sezone i pripremiti se za novu dvoransku. Tu je Slovenac Rizmal, višestruki rekorder Slovenije u mlađim kategorijama. Po prvi put je na utrkama u Hrvatskoj, tako da se nadam da će mu se isto svidjeti i da je došao u Zaprešić, da će to osjetiti i da će dati dobru utrku. A tu je i pobjednik sa prvenstva Hrvatske na 10 km Marino Bloudek. Tako da očekujem borbu između njih dvojice, ali naravno i drugima tu još konkurencije, dečki koji čekaju iz, ajmo reći tako reći, iz drugog plana, ali koji nisu ni malo loši, tako da očekujem sigurno dobru mušku utrku, kao i žensku. Tea Faber je tu, ona je znači brani titul od prošle godine, ona je rekorderka staze, iako su već stazu trčale i Olivera Jevtić i Mateja Parlov-Koštro, ipak je Tea još drži rekord, zapravo skinula je rekord od Olivere od prve godine. Mateja u svom pokušaju u drugu godinu nije uspjela skinuti rekord, tako da evo, očekujemo, Teja vjerojatno neće ići rekord staze kao prošle godine, ali očekujemo borbu za prvo mjesto, naravno ima tu još cura Hanna Malović, Katarina Vukančić, Sanda Šrut, Bireda Škredelj iz Slovenije i Hanna, da ne bih rekao sad krivo, Haler zapravo, da. Haler, cura iz Slovenije, koja je isto pobjednica sada na 10 km na Ljubljanskom maratonu bila, tako da je konkurencija jaka. Aj, mi se nadamo, priželjkujemo Teju, ali neće sigurno biti lako, jer konkurencija je zapravo čak ženska nikad jača za prvo mjesto. Uvijek je prije se znalo ko će biti, ajmo reći, prvi, uvijek je bila razlika malo veća. Tako i Teja prošle godine pobjela sa minutom i pol razlike. Teja Faber iz atletskog kluba Dubrovnik na prošlogodišnjoj božićnoj utrci pobjedila je s rekordom od preko pola minute. Bio je to dosta dobar rezultat. Tako da ove godine neće biti vjerojatno tako velika razlika, ali nadamo se Teji. Ovog puta Teja je u utrci na 5 km došla do 17. ukupno, a među ženama 3. mjesta. Na prvom mjestu u ukupnom poretku zasjao je Marino Bloudek iz atletskog kluba Kvarner Rijeka, koji je 5 km otrčao za 14 minuta i 50 sekundi. Najbrža među ženama bila je Slovenka Lea Haller, a slijedila ju je Sandra Šrut iz Kobe tima.